prije 2 godine sam mi čak počeli ovu priču o ovim kablama, a ovdje su bile kable stare koje su postavljene još prije više od 20 godina, dugo sam se bavio mišu to da to praktično zamijenimo novima, evo ovo je prva. U jednoj priči, praktično još u doba prije korone, ja i Lara smo evo, došli do ideje da njene ove vesele radove, evo, kolorične i panorame Šibenika, da pokušamo evo, prebaliti na ovaj veliku tablu, kao jednu tablu da prošli se napravimo, ta ideja je krenula. Lana je to crtala kroz koronu, praktički, evo, sve je to kasnilo, normalno, sve ovo trebalo biti praktički 2020. godine na proljeće, evo, kasnili smo više od godinu dana zbog korone, ali evo, krenulo, imamo namjeru još na 2 do 3 lokacije, sve će normalno ovisiti o situaciji, ali namjera je kroz sljedeću godinu da još na 2 mjesta, najmanje 2 mjesta, na ulazimo u Šibenik, postavimo ovakve panoje, to je stable dobrodošlice sa Lanim dijelom. Pa moram stvarno priznati da sam bila presretna sa Dinovom idejom da sudjelujem uopće u ovom projektu zamjene ovih tabli. Sam moj rad i sve što radim je toliko veselo i šareno i sve to doba uopće kad smo počeli o tome razgovarati, u koroni se činilo zbilja da nešto malo nečeg pozitivnog, veselog, da baš fali nama svima, ne samo gradu, tako da ovaj moj rad se sad mislim savršeno uklopio u ovu priču. I rezultatom, i odjekom, i reakcijama sviju. Da, ovo je tabla prika Šibenika sa svim tvrđavama, da se tvrđave lijepo vidi, da se vide sve aktivnosti i događaji koji se na tvrđavama odvijaju. I prikaz grada znači prema moru. Tako da sliku Šibenika prije nego što ga zapravo vidim. Dakle, ovdje je Šibenik s mora, gdje se vidi i Jadrija, isto koje je gradski kvart. Znači, podjela Svetog Nikole i podjela grada. Ovdje je grad prikazan od Banja do Vidika. Imamo baš jednu široku sliku da nismo zanemarili i druge gradske kvartove, da nije sve samo vezano za centar. Svima i gosta Vankograda, park i sve tako, ona druga strana je možda malo bliža i skoncentrirana samo na centar, a ovdje je nekako grad u nekoj svojoj širini bolje možda. Ova tabla ujedno je i jedan mamac za turiste, znači nama je normalno cilj da ljudi koji su praktički u tranzitu, koji dolaze u nacionalni park, možda najposjećenija lokacija, ne možda nego je u Dalmaciji, se najviše posjetiti da jednostavno vide i da prepoznaju lipotu Šibenika kroz Laninu sliku koja je kolorična, koja je praktički koja je vrhunska, ali Šibenik normalno lipši u stvarnosti, jel? Tako da. I s jedne i s druge strane, s ove strane je prikazan, jel? Iz ovoga kuta, a u dolasku s onoga, znači tako, kažem, slika, tabla služi kao mamac ili ješka, kako mi je rekli, za putnike u tranzitu, da kad ovo vide da dođu u Šibenik, da prepoznaju Šibenik.